Obiteljsko nasilje, veća zlouporaba alkohola i droga, porast stope suicida. Epidemija koronavirusa uzdrmala je globalno gospodarstvo, ali uzrokovala i brojne druge negativne posljedice o kojima se, nažalost, nedovoljno priča. Ako gledamo ovo što se dogodilo ovih posljednjih 2 godine i kako je cijelo čovječanstvo, pogotovo Europa, završila u ogromnoj korona krizi, pa sada rat u Ukrajini, pa sve ovo što se sad tek sprema, energetska kriza, te stalne klimatske promjene i ostalo, vidimo da je ta stara dama Europa jako loše reagirala i da je nastala jedna panika i nesnalaženje. Mentalno zdravlje, poručuju iz udruge Vrapčići, jednako je važno kao i fizičko. No kako se zajednica brine o mentalnom zdravlju? Odgovor glasi, ovisno o kojoj zemlji pričamo. Mogu reći da u Italiji postoji dobra praksa, ali ovisno o tome o kojoj regiji govorimo. Ja dolazim s juga i kod nas postoje brojni stereotipi, a osobe koje nemaju iste mogućnosti kao drugi često su marginalizirane na rubu društva. I u državama gdje je sustav psihijatrijske podrške razvijen, problemi postoje, ali oni su mnogo veći tamo gdje je sustav tek u povojima. Potvrđuju to i stručnjaci iz susjedne Srbije. Mi smo recimo početnici. Što se tiče usluga socijalne zaštite koje su u spektru usluga socijalne zaštite vezano za osobe s mentalnim smetnjama, zaista smo na početku. Mogu slobodno i s ponosom da kažem da je Caritas u Srbiji jedini koji radi organizirano i koji već ima licencirane usluge za osobe sa mentalnim smetnjama. Najviše su to dnevni boravci za osobe s mentalnim smetnjama, ali imamo i pomoć u kući i kućnu neku. Iako je u Hrvatskoj situacija bolja, daleko smo, ističe doktorica Ergović, od nekih naprednijih europskih zemalja. U Hrvatskoj je stvarno psihijatrija u zajednici na mizernim granama i meni uvijek žao što je nastojanja u Slavonskom Brodu se bolje prepoznaju izvan granica naše Hrvatske, kako to već biva, nego u samoj Hrvatskoj. O pozitivnim i negativnim stranama razgovaralo se na okruglom stolu pod nazivom Psihijatrija u zajednici – odgovori na izazove mentalnog zdravlja, koji je organiziran u prostorima udruge Vrapčići i okupio stručnjake i predstavnike nevladinih organizacija iz Poljske, Ukrajine, Srbije i Italije. Ovaj okrugli stol se provodi u sklopu projekta Sviju jato, koji je financiran od strane Ministarstva zdravstva. To je u pitanju jednogodišnji projekt koji provodi udruga Vrapčići i u okviru tog okruglog stola mi smo pozvali međunarodne goste koji su ovdje zapravo u sklopu jednog drugog projekta koji se bavi ključnim kompetencijama za marginalizirane skupine društva. Nositelji tog drugog projekta su Poljaci. Projekt je financirala Europska unija. Riječ je o Erasmus Plus programu. Trebao je trajati 24 mjeseca, ali smo ga zbog epidemije i rata u Ukrajini produžili, jer imamo partnera iz Ukrajine. Gosti su imali priliku i bolje se upoznati s lokalnim primjerom dobre prakse, udrugom Vrapčići. Udruga Vrapčići sa svojim inovativnim programima koje provodi je prepoznata i prepoznatljiva na razini Hrvatske, a pogotovo ako ćemo komparirati sa Balkanom i zemljama bivše Jugoslavije, možemo reći da imamo jednu izvanrednu, izvaninstitucionalnu uslugu koja je nadopuna zdravstvenom sustavu, tako da možemo biti ponosni. Kada je u pitanju financijska podrška i institucionalna podrška od strane države, onda tu se baš i ne možemo toliko pohvaliti. Ali se možemo ugledati na one koji su od nas u tome bolji.